Fazanijada je u učeničkom domu u Varaždinu postala tradicija koja služi ne samo zabavi, već i boljem upoznavanju novih i starih stanara doma. U domu je 226 učenika, od kojih je 90 fazana, odnosno novih stanara. Među njima je i Ivan iz Koprivnice. U domu sam sad 3 mjeseca, sviđa mi se, ugodna je atmosfera. Jesi uspio već sklopiti neka prijateljstva? Da, uspio sam sklopiti puno prijateljstva i s razredom i s učenicima u domu. Što ti se najviše svidjelo ovako? Na prvi pogled kad si ušao u dom, što si prvo pomislio? Pa prvo sam pomislio da bude puno strože nego što zapravo jest, ali na kraju sam shvatio da nije toliko strogo i da je više manje opuštena atmosfera. Brankica iz Bednje, fazanka je bila prije 2 godine, a sad je već iskusna stanarka doma. Meni je u domu zapravo uvijek jako zabavno. Život u domu se razlikuje od onog mojeg doma. Nekako je sve jako organizirano, tempirano, vremenski smo ograničeni s doručkom, ručkom, večerom, raznim aktivnostima, vrijeme kada smijemo izaći, također nam je određeno, ali zapravo kada imamo tak dobre odgajatelje, kada imamo dobru komunikaciju s njima, svi jako lijepo surađujemo, imamo taj neki prijateljski odnos i odmah taj dom zapravo i postaje naš pravi dom. Imamo onaj osjećaj kao da smo zapravo baš doma. Laura je u učenički dom u Varaždin došla iz Zagreba. Volim promjene i željela sam iskusiti nešto novo. Tako da bi ovo bio, mislim, dobar korak za mene u budućnosti. Možeš li se prisjetiti kako je tebi bilo kad si bila fazanka? U početku smo se morali priviknuti, bilo je sve strano i čudno, no na kraju smo sklopili puno prijateljstva, naučili se, navikli smo se na jedni drugi, na suživot sa drugima i raznih stvari. Novi i stari stanari doma odmjerili su snage u 12 igara spretnosti i 4 glazbena kviza, a imali su i slatke muke. Gdje moraju ko prvi zagristi jabuku koja je namočena u linoladu, što upravo naše odgajateljice sad rade. Imamo lopticu na žlici gdje moraju prenašati lopticu s jedne strane na drugu na žlici bez da padne. Nakon toga imamo igru koja se zove Let aviona, gdje svako napravi svoj avion od papira i onda se natječu tko će bolje baciti, tko će dalje baciti avion. Između svega toga su glazbeni kvizovi gdje učenicima dajemo različite zanimljive glazbene brojeve i oni moraju nakon nekog vremena, nekih 10-15 sekundi, pogoditi o kojoj se pjesmi radi i o kojem izvođaču. Pokušavamo s igrama, znači, taj nekakav fizički dio malo više iskoristiti s obzirom na to da je i ovdje, kao na kraju krajeva i u školi, sjedilački način života nešto što je postalo svakodnevica. Fazanijada je samo jedan od načina zabave i zajedničkog provođenja vremena u učeničkom domu. Tu se stvarno puno trudimo, imamo 16 izbornih programa koje nudimo. Od toga imamo sportske programe od nogometa, košarke, stolnog tenisa, šah. Imamo i video skupinu, folklornu skupinu, glazbenu skupinu, multimediju. Znači, širok spektar nudimo učenicima. Imamo i našu teretanu gdje učenici mogu vježbati i naravno besplatna je. Nabavili smo im i stol za stolni nogomet kako bi oni mogli isto svoje slobodno vrijeme na neki način provoditi tu kod nas u domu. Stol za stolni tenis i tako. Eto, to im pokušavamo organizirati da su što više sa nama i da se što više pokušava pedagoški djelovati na njih. I fazani su se već dobro upoznali s mogućnostima provođenja slobodnog vremena u domu. A što se tiče fazanijade, morali su se zadovoljiti utješnom nagradom, te im ne preostaje drugo nego da čekaju novu priliku za pobjedu iduće godine u timu lovaca.